Pozdrav svima, moje ime je Martina, ja sam teta pričalica i za vas ću danas pročitati Evo nas tu smo od Olivera Jeffersa. Pa krenimo. Dobar ti dan, dobrodošao na naš planet, zovemo ga Zemlja. To je velika kugla koja lebdi svemirom i na kojoj živimo. Drago nam je što si nas pronašao jer svemir je jako velik. Na Zemlji se može jako puno toga vidjeti i raditi. Stoga započnimo kratki obilazak. Naš je planet zapravo sastavljen od dvaju dijelova. Kao prvo popričajmo malo o kopnu. To je ono na čemu upravo stojimo. O kopnu nam je toga puno poznato. A tu je i more prepuno krasota. I o moru dosta toga znamo, ali o njemu ćemo više razgovarati jednom kad naučiš plivati. A to je također nebo, no tu se stvari znaju zakomplicirati. Mi se vrtimo oko sunca, tu je i svemir, zrak koji dišemo, nebo je ponekad plavo, ponekad nije. Mjesec se vrti također oko nas, a tu su zvijezde, zvježđa, drugi planeti, Mliječna staza. No dobro, idemo dalje. Na našem planetu žive ljudi. Ljudska jedinka jest čovjek. Ti si čovjek, imaš tijelo. Čuvaj svoje tijelo jer većina dijelova neće ponovno izrasti. Za ljude je najvažnije da se sjete jesti, piti i grijati se. Ljudi dolaze u bezbroj oblika, veličina i boja. Možda svi izgledamo drugačije, ponašamo se i drugačije zvučimo, ali neka te to ne prevari, svi smo mi ljudi. A tu su i životinje, one se javljaju u još više oblika, veličina i boja. Ne znaju govoriti, ali to nije razlog da ne budemo dobri prema njima. Možda ni ti još ne znaš govoriti, premda ti je glava prepuna pitanja. Budi strpljiv, začašće se naučiti služiti riječima. U pravilu kad iziđe sunce dođe dan, to je vrijeme kada sve obavljamo. Ostatak vremena vlada noć i sve je mračno osim mjeseca, pa tada spavamo. Ovdje na zemlji život ponekad sporo teče. Mnogo je češće, međutim jako užurban, stoga mudro koristi vrijeme. Proletjet će u tren oka. Premda smo daleko dogurali, nije nam još posve jasno, stoga ti ostaje mnogo posla. Mnogo ćeš toga otkriti sam, samo ne zaboravi ostaviti bilješke ostalima. Zemlja izgleda ogromno, no na njoj živi jako mnogo nas, zato budi dobar prema svima. Ima dovoljno za sve. Eto, to je planet Zemlja, dobro je čuvaj, nemamo drugu. A sada, ako te još nešto zanima, slobodno pitaj, bit ću u blizini. A ako nisam tu, uvijek možeš pitati nekoga drugog. Na zemlji nikad nisi sam. Eto ga, to bi bilo sve od mene za danas i ostanite doma.